Hađijski fond iz Beča, iz Austrije, već duži niz godina pomaže ljudima u Bosni i Hercegovini, svima onima kojima je pomoć itekako potrebna. U nizu, dakle, pomoći koje je do sada slao, jedna je, evo, hvala Bogu, završila i u Zenici, u narodnoj kuhinji, stvari kuhinji Merhameta. Tu je sa nama i vi ste direktorica. Ja sam direktorica regionalnog odbora Merhamet Zenica, Kliko Zijada. Da, mi smo, dakle, putem Hađijskog fonda dobili zadatak da danas isporučimo jednu humanitarnu pomoć, tačnije jednu novčanu pomoć koja bi trebala makar na kratko da pomogne vašim korisnicima. Nešto više o toj pomoći i samom iznosu reći će nam i naš brat koji je došao odlično da uruči tu pomoć. O kakvoj vrsti pomoći, tačnije o kolikom iznosu je riječ? Evo, ja se zovem Mehmet Bešić od Ževinica, selo Gračanica. Pa evo, ovaj prilog sam jutros od svoga borazera dobio koji je došao iz posjete Austrije i novac je on donio i govorio je meni da bi trebao novac da se uruči, pa ja sam na moj prijedlog ponudio svoju pomoć i kažem da ću ja to da realizujem, da pomognem da se to uruči gdje je namijenio i gdje je potrebno. Pa bi spomenuo ovdje jednu osobu koja je napisala ovo lijepo pismo, Bektaš Švata, sa svojih 200 eura i ostalo su članovi iz Hađijskog fonda na čelu sa predsjednikom Ramom Dahićem sabrali još 200 eura. To je ukupna cifra od 400 eura da se dodijeli Merhametovoj kuhini u Zenici. I eto, hvala dragom Allahu, mi smo ta sredstva evo i donijeli ovdje da uručimo Merhametovoj kuhini. Ovo je donacija od Hađijskog fonda od 400 eura koje smo predali Merhametu u Zenici. Da, znači, samo jednom još jednom želimo da izrazimo svoju zahvalnost u svoje ime, u ime ove institucije i svih ovih korisnika za koje ćemo koristiti, znači, da pripremimo obroka za naše korisnike, koja trenutno broje oko 350 korisnika. Hvala.